Srdačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe iz Brisela. Tema današnje emisije je konferencija pod nazivom Fight and Win. Kako se oduprijeti raku s ciljem podizanja svijesti o važnosti prevencije i borbi protiv raka te poticanja razmjene iskustava u svrhu informiranja i edukacije. U otvorenom studiju Europskog parlamenta pozdravljam organizatoricu konferencije Fight and Win, hrvatsku zastupnicu i potpredsjednicu Odbora za vanjske poslove Dubravku Šuicu, kao i njezine goste konferencije i naše goste emisije. To su Ivan Čelić, potpredsjednik Saborskog odbora za zdravstvo i socijalnu politiku, Domagoj Eljuga, stručni tajnik Hrvatske lige protiv raka i Ivana Kalođera Brkić, osnivačica portala i udruge Nismo same. Dobro nam došli. Odmah na početku i prvo pitanje zastupnici i organizatorici ove konferencije na europskoj razini, Dubravki Šuici. Nakon čitavog niza konferencija u Hrvatskoj, Fight and Win, kako se oduprijeti raku, gospođo Šuica, koji je bio cilj održavanja ove konferencije u srcu Europe i Europskom parlamentu u Briselu nakon konferencije u Hrvatskoj? Pa isti cilj je bio svim ovim konferencijama u Hrvatskoj i današnjoj konferenciji u Briselu. Htjeli smo zapravo podići razinu svijesti naših građana, bilo hrvatskih, bilo evropskih, o težini ove bolesti i načinu kako se ova bolest u današnje vrijeme, u vrijeme napretka medicine, može pobijediti i izliječiti. I to je cijelo vrijeme naš cilj. Mi nismo težili nekom velikom stručnom obrazlaganju. Tako da i sam naslov naše kampanje je Fight and Win, bori se i pobjedi, jer smatramo da se može pobijediti rak, a oni koji ne mogu pobijediti, da bi trebali moći živjeti s tom bolešću kao kroničnom bolešću. A najvažnije od svega što želimo postići jednakost, o kojoj često govorimo i ovim vašim emisijama, na svakom planu, pa i na ovom planu, želimo da svakom građaninu, svakom pacijentu na jednaki način bude dostupno liječenje. Što trenutno nije slučaj, vladaju ogromne razlike među pojedinim zemljama Europske unije. Ogromne su razlike u statistikama i među Sjedinjenih Američkih Država i Europske unije, a onda je ogromna razlika među Europske unije i Hrvatske i puno je veća stopa, nažalost, smrtnosti. I zbog toga smo željeli podići nacionalne vlasti, Hrvatsku vladu, Ministarstvo zdravstva, da ulažu više u svom proračunu za istraživanje, razvoj, inovacije, kako bismo slijedili svjetske trendove i kako bismo pomogli, nažalost, mnogim pacijentima kojih ne manjka u našem okruženju, da tu bolest pobjede. Nakon Dubrovnika, Splita, Osijeka, Rijeke, Varaždina, Zadra i velike konferencije u Zagrebu, sudionicima konferencije uvodno se obratio današnje konferencije i predsjednik Europskog parlamenta Antonio Tajani, kao i videoporukom Manfred Weber, te predsjednik zastupničkog kluba i špicen kandidat EPP-a za predstojeće europske izbore, te ministar zdravstva Milan Kujundžić. Što su oni poručili? Ključno je da naš špicen kandidat Manfred Weber, koji je predsjednik našeg kluba i nosi, i mi kao Europska pučka stranka, nosimo kao jedan od prioriteta u našem budućem petogodišnjem razdoblju borbu protiv raka. I jako mi je važno da su svi to razumjeli, jer bez obzira što osobno nisam iz zdravstvene struke, niti sam liječnica, ali isto tako vrlo je važno biti političar koji je svjestan toga i koji može utjecati na nacionalne vlasti, na nacionalne proračune za izdvajanje više novaca. Tako da je to isto učinio i Manfred Weber i to će mu biti dio njegove kampanje. Naravno i naš ministar također isto poručuje i želi, ali naravno sve u skladu sa našim brutodruštvenim proizvodom, treba se popraviti gospodarsko stanje da bi se naravno mogli ulagati, ali mislim da ipak moramo ispred svega staviti zdravlje. Hvala gospođo Šuica i čestitke na ovom uspješnim konferencijama. Neke države žele ponovno na mjesec, dok primjerice Njemci i drugi Europljani žele pobijediti rak. Kako je danas izjavio i njemački ministar zdravstva Jens Spahn, i zbog toga je, kako kaže, potrebno ujediniti snage, znanje i resurse i pokrenuti se. Njemačka pokreće desetljeće borbe protiv raka. Gospodine Čelić, u Europskom parlamentu gospođa Šuica i gospodin Peter Le su članovi neformalne skupine zastupnika u Europskom parlamentu za borbu protiv raka, Members Against Cancer, a slična skupina zastupnika u Hrvatskom saboru je također zaživjela. Govorili ste na konferenciji o uzrocima raka i o očuvanju mentalnog zdravlja tijekom borbe protiv raka. Što mogu učiniti konkretno politika te nacionalni i europski zastupnici u borbi protiv raka, te kada je riječ o važnosti prevencije te poticanja razmjene iskustava u svrhu informiranja i edukacije? I možemo li u Hrvatskoj i zajedno u Europskoj uniji prihvatiti ovu njemačku ideju i staviti naglasak na desetljeće borbe protiv raka?
Pa evo, na inicijativu naše zastupnice u Europskom parlamentu, gospođe Dubravke Šuica, i mi smo pokrenuli u Hrvatskom saboru tu neformalnu skupinu. Za voditelja te skupine izabran je dr. Siniša Varga, koji je bivši ministar zdravstva. U toj neformalnoj skupini je gotovo 30 saborskih zastupnika iz svih političkih stranaka koje imaju parlamentarni status, i na taj način, kao oni koji sudjelujemo u donošenju zakona, želimo dati svoj doprinos, ne samo pojavljivanjem na javnozdravstvene akcije, fotografiranjem, nego uistinu jednim kontinuiranim radom kao javne osobe želimo dati svoj doprinos u borbi protiv raka. U svom kratkom izlaganju danas sam govorio o psihološkom utjecaju, kako rak utječe na mentalno zdravlje, i zapravo puno puta se govori o tim fizičkom utjecaju, fizičkim posljedicama nakon što osoba sazna za malignu bolest. Međutim, vrlo je važno voditi računa i o emocijama, i vrlo je važno da postoji i psihološka podrška, i u tom smislu je, evo, u završnoj fazi i izrada nacionalnog programa za borbu protiv raka i u Republici Hrvatskoj. Nažalost, do sada nismo imali taj nacionalni program. Taj nacionalni program je jedan putokaz da trebamo svi zajedno raditi u borbi protiv raka. Taj dokument sam po sebi neće značiti ništa ako neće biti uključeni svi sudionici, dakle i oni koji su znanstvenici, i oni koji su kliničari, ali i tekako i političari koji mogu dati svoj doprinos, i boreći se za veća sredstva u borbi, dakle i u prevenciji, i u dijagnostici, u liječenju, rehabilitaciji. Dakle, na taj način svakako možemo dati doprinos da ta borba protiv raka bude što uspješnija. Dakle, Hrvatska i Hrvatski sabor kao primjer i nekim drugim članicama Europske unije koje još nemaju takvo jedno tijelo u svojim nacionalnim parlamentima. Pa evo, mi se nadamo da će biti u drugim nacionalnim parlamentima, u nekima su već osnovane, ali evo, nadamo se da će u svim zemljama članicama Europske unije, a i šire, nastati takve neformalne skupine koje će davati jedan dodatni poticaj, dodatni impuls da ta borba protiv raka u cjelokupnom društvu bude što uspješnija. Hvala, gospodine Ćelić. Gospodine Eljuga, naglasili ste važnost inicijative Fight and Win koja je ujedinila mnoge snage u borbi protiv raka. Koliko vama kao tajniku Hrvatske lige protiv raka i kao liječniku, koliko potpora, politike i edukacija građana, pa i preko medija, pomaže i u vašem poslu i u borbi protiv raka, te koji su vaši zaključci ovog ciklusa konferencija Fight and Win u Hrvatskoj i u Briselu? Da, kao što ste imali priliku čuti, radi se upravo o modernoj epidemiji, kako sam je danas nazvao, kugi modernog doba. S obzirom da je procijenjeno da će incidencija od karcinoma rasti u svakoj zemlji, pa tako i u Hrvatskoj, upravo je potrebno pokrenuti široke akcije. Meni je jako drago da naša draga uvažena eurozastupnica gospođa Šuica je dala inicijativu za pokretanjem ovakvih akcija u Hrvatskoj, i ovo je danas konferencija zadnja u Briselu s kojom smo stavili točku na i. Naime, kao što znate, Hrvatska liga protiv raka čitam niz godina zapravo od svog osnutka, to je više od 50 godina, a pogotovo u zadnjih 25 godina od osnutka Hrvatske države radi intenzivno na zdravstvenom prosvjećivanju pučanstva. Jer vrlo jasno je dokazano da jedino dovoljno educirani građani mogu napraviti određene pomake u svom životnom stilu i ponašanju, kako bi eventualno spriječili nastanak karcinoma. A vidjeli smo iz ovih konferencija da gotovo 50% incidencije se može spriječiti samo izbacivanjem nekih štetnih životnih navika i pokretanjem, recimo, životnog stila koji bi zračio, recimo, sa zdravljem. Ono što se nadam da će i ova konferencija, odnosno da je pridonjela tome da se svijest građana o ovoj bolesti promijeni, da građani shvate da odlaskom na redovite preventivne preglede, pogotovo one preglede koji su sponzorirani od strane Ministarstva zdravstva, takozvani screening programi za najčešća sijela karcinoma, se odazovu, jer to je poziv koji uistinu može spasiti život. Zato apsolutno podržavam ovakve stvari i drago mi je da sam bio dio ove karavane. Hvala, gospodine Eljuga, i nadam se da će preko ove naše emisije i mnogi naši građani čuti vaše riječi i uzeti ih zaista k srcu. Gospođo Kalođera Brkić, i danas ste
podijelili vašu priču u borbi protiv raka s publikom u Briselu. A u vašoj udruzi niste same, pomažete prvenstveno ženama oboljenim od raka. Koliko ste zapravo ohrabreni ovakvim aktivnostima i edukacijom kroz konferencije Fight and Win i koje su još preostale vaše želje koje bi vašem angažmanu i prije svega potrebitim oboljelim ženama i drugima mogle pomoći politika, političari i europske institucije? Pa ja bih za početak htjela zahvaliti neizmjerno gospođi Dubravki Šuljci što mi je dala priliku da se uključim u rad ove konferencije i da progovorim u Europskom parlamentu o nekim od problema s kojima se bore oboljeli od raka. Mi stalno govorimo o prevenciji, o načinu otkrivanja, o tome da treba pojačati znanstvena istraživanja, novac, ali onda znači tu stajemo. Što se događa sa oboljelima nakon što oni ozdrave, kad se suočite s tim da ste zdravi? Evo, ja ću vam reći, ja kad sam dva puta sam užasno plakala, kad sam saznala da imam rak i drugi put kad sam saznala da sam zdrava. Znači, to je užasan stres za svaku oboljelu osobu koja sada treba potporu društva i tu jako puno mogu učiniti političari da ona se može nekako izboriti ponovno za svoj normalan život. Pogotovo su tu, ja bih rekla, na udaru žene koje su usto i majke, sve mlađe žene oboljevaju, često ostaju bez posla, neshvaćene su od poslodavaca, neshvaćene su od partnera, često ih ostavljaju partneri. Mislim da je tu čitav niz pitanja i problema na koje bi politika mogla i trebala pronaći apsolutno odgovor. Hvala vam, gospođo Kalođera Brkić. I na kraju, gospođo Šuljca, koju poruku šaljete sada sa ove završne briselske konferencije hrvatskim i europskim građanima i koju pomoć i skrb protiv, u borbi protiv raka, kako se oduprijeti raku, mogu očekivati od vas, europskih zastupnika u Europskom parlamentu, ali i ostalih europskih institucija? Zanimljivo je da je danas možda koincidencija da smo danas pustili naš manifesto naše grupe Zastupnici protiv raka u optjecaj. Imali smo jutros pres konferenciju na kojoj smo predstavili naš manifesto kojemu ga smo nazvali Mission Possible, znači moguća misija. Obično je Mission Impossible. Smatramo je mogućim, samo se svi moramo uključiti. Dakle, nema bez maksimalnog uključenja, maksimalnog angažmana svih i ja vjerujem da ćemo u tome uspjeti, ali kao što je danas na našoj konferenciji bilo jedno pitanje od predsjednika udruge pacijenata koji je rekao da će nas po tome mjeriti, po tome ćemo biti, kako on rekao na engleskom, accountable, po našim obećanjima. Znači, ne možemo samo obećavati, ove naše papire, ove naše dokumente, direktive, rezolucije, deklaracije moramo iz papira prenijeti u djelo. A to znači, ponovit ću, bez obzira što to djeluje možda da se stalno vraćamo na financije, ali bez financija nema ni skupih lijekova, ni pametnih lijekova i to očekujem da i naše ministarstvo zdravstva i sva ostala ministarstva diljem Europske unije prihvate kao najbolju praksu i da se to konačno, bez obzira što Lisabonski sporazum zdravstvo prepušta državama članicama po načelu supsidijarnosti, ali mislim da je ovo prelazi sve moguće Lisabonske sporazume, jer kao što je rečeno, ovo je epidemija i treba naći rješenje. Evo, današnji jedan podatak koji je izgovoren na toj pres konferenciji je da je tjedno od raka umre 25.000 ljudi. Dakle, to je stvarno brojka na koju se trebamo zamisliti. A kad govorimo o terorizmu, onda je to minimalan broj. Kad govorimo o nekim drugim pošastima koje nas nalaze, to su premali broj, a rak je najveći neprijatelj današnjeg doba i stoga moramo ga staviti u naš fokus u svim našim kampanjama i u našoj borbi. Ja vjerujem, dakle, neće biti ni America first, ni Europe first, nego zdravlje prvo. Kaže Dubravka Šuljca, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu i organizatorica ne samo današnje konferencije u Briselu i Europskom parlamentu, već i čitavnog niza konferencija na istu temu u Hrvatskoj Fight and Win, kako se oduprijeti raku. Najljepše zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji zastupnici Dubravki Šuljci, organizaciji ove i svih drugih konferencija Fight and Win, kao i njezinim i našim gostima, a to su danas bili Ivica Ćelić, potpredsjednik saborskog odbora za zdravstvo i politiku i socijalnu politiku, Domagoj Eljuga, stručni tajnik Hrvatske lige protiv raka i Ivana Kalođera Brkić, osnivačica portala i udruge Nismo same.
Još jednom zahvaljujem na dolasku u studiju. Želim puno uspjeha u vašem radu i podizanju svijesti o važnosti prevencije i borbe protiv raka, te poticanju razmjene iskustava u svrhu informiranja i edukacije. Ja sam Ale Legović i toliko emisiji Iz srca Europe iz Brisela. Zahvaljujem na pozornosti i interesu. Ostanite nam vjerni dalje u 2019. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas Iz srca Europe. Evo ga, zahvaljujem. Bravo.